Još uvijek se zbraja i oduzima sve ono što se postiglo u 2025. a paralelno s time se kuju i planovi za ovu godinu. I za udruge Vukovarski leptirići uspješna je godina s brojnim provedenim projektima, stoga su ciljevi i za 2026. postavljeni visoko. Najveći fokus bit će postavljen na izgradnju dodatna 4 prostora, s obzirom na to da su dosadašnji prostorni kapaciteti popunjeni. Novi prostori bit će namijenjeni za logopedsku terapiju, edukacijsku rehabilitaciju, psihološku podršku i neurofeedback terapiju. Radna, uspješna, dinamična i izazovna. Tako bi se u nekoliko riječi mogla opisati 2025. godina kada je u pitanju udruga Vukovarski leptirići. U prošloj godini upisan je veliki broj djece, a provedeno je 65 usluga. Gledajući 2 godine unatrag, u udrugu je upisano 130 djece koja su uključena u terapijske procese, istaknula je Biljana Cvijanović, koja u Vukovarskim leptirićima obnaša funkciju izvršne direktorice te provodi kineziterapiju. Ono što je za nas najbitnije, to je zapravo veliki uspjesi koji su postignuti u razvoju djece na svim razvojnim područjima, komunikacijskim, socijalnim, funkcionalnim i na jačanju samostalnosti djece. Sve to potvrđeno je evaluacijom koja se provodi krajem svake godine. Kako udruga raste, tako se javlja i veća potreba za novim djelatnicima. Tako je tim terapeuta pojačan za 2 nova lica koja će provoditi senzornu integraciju te neurofeedback terapiju. Da potreba za kadrom nestaje na ovome, govori i to da već sljedećeg mjeseca će biti zaposlena osoba zadužena za liste čekanja, za radne terapije, kao i terapije ranije spomenute senzorne integracije, a do svibnja je u planu nabaviti i još jedan uređaj za neurofeedback terapiju. Bravo, druga, tako. Dobro, To. ok, možemo još malo naprijed. Osim standardnih usluga i terapija koje se svakodnevno provode, udruga je aktivna i po pitanju projekata. Brojni projekti obilježili su prošlu godinu, a novi među njima bit će usmjeren prema roditeljima i obiteljima djece s teškoćama u razvoju. Glavna nit vodilja bit će poboljšanje mentalnog zdravlja i zaštita zdravlja ranjivih skupina. Nekakva misao kojom se vodimo je ta da zdravlje nije isključivo odsudstvo bolesti, već i ono širi koncept koji obuhvaća nekako stanje psihičkog, socijalnog, emocionalnog, tjelesnog blagostanja. Cilj nam je provesti nekoliko različitih aktivnosti. Jedna od aktivnosti biti će grupe podrške koje su onako manje zatvorene i gdje će roditelji moći razmjenjivati svoja iskustva, biti jedni drugima izvor podrške. A provodit će se i individualni rad kroz kratku formu savjetovanja. Roditelji djece s teškoćama u razvoju imat će priliku iznijeti svoju problematiku. Rad sa stručnim osobama bit će upotpunjen i raznim tematskim radionicama. Najveći plan u 2026. rezerviran je za izgradnju novih kabineta zbog popunjenosti prostornih kapaciteta, nastalih uslijed rasta broja upisane djece. Vukovarski leptirići u svome radu vode se jednostavnim načelom. Svako dijete zaslužuje priliku za rast i razvoj i podršku. A ta podrška mora biti kvalitetna i pravodobna. Zato imamo sada ovu akciju i želimo izgraditi nova 4 terapijska kabineta za logopedsku terapiju, edukacijsku rehabilitaciju, psihološku podršku i neurofeedback terapiju. Stoga želim pozvati sve građane, tvrtke, ljude dobre volje da se uključe i da svojom donacijom pripomognu u ovom našem projektu. Jer kako zaključuje Trogrlić, ne gradi se prostor, nego se gradi prilika za budućnost djece s teškoćama u razvoju.